uvijek i ti, jedna od nas. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Ako to želiš, budi i ti jedna od nas. Nebo se žari od čarobnih zraka, avantura je počela sad. Pod zvijezdama takne nebo i putujem kroz svemir. Tad vrijeme nestaje, samo mašta ostaje. I moj let do neba. Wings, tvoja ruka u mojoj ruci, to nam daje pravu moć i sigurno bit ćemo jače od svih. Wings, osmijeh koji očarava i osvjetli naš svijet, daje osjećaj što zna pravi put. Wings, daj čarobni wings, samo moj zvijezdani let i snaga te sjajne zrake ispod tog znaka. Wings. Probudi se, spavalice. Sunce je odavno izašlo. Samo još 5 minuta, mama. Kasniš, Bloom. Škola? O ne! O ne! Zašto me nisi ranije probudila? Zašto alarm nije zvonio? O ne! Ne mogu vjerovati. Hej, čekaj malo. Škola je gotova. Alarm nije zvonio zato što smo na praznicima. A mama, to uopće nije bilo fora. Aha, ali si povjerovala, zar ne? Spava mi se. Vraćam se u krevet. Trebala bi ranije ići na spavanje. Sinoć si predugo ostala budna. Čitala sam. Vile, mit ili stvarnost? Zar se nisi već umorila od tih smiješnih priča? Hej, nisu smiješne, okej? Pa smiješno ili ne, obzirom da je škola gotova, danas trebam tvoju pomoć u trgovini. Ne. Dobro jutro, draga moja. Neću cijele praznike provesti tu radeći. Kad bih samo mogla otići nekud sa svojim prijateljima. Kad budeš malo starija, možeš otići kamo god želiš. Koliko starija? Ja već imam 16 godina, tata. Samo 16. Ti si još uvijek moja mala curica. Tata, to nije fair. Slušaj, za nekoliko tjedana ćemo otići na more svi zajedno, kao i svake godine. Ali svi moji prijatelji idu na more bez roditelja. To bi bio najbolji poklon na svijetu. Pa kad smo već kod poklona, imamo jedno iznenađenje. Da, nešto pomoću čega ćeš se lakše kretati po Gardeniji. O, stvarno? Hvala, tata. Lijep je, zar ne? Pa, da, hvala. Vidiš, ostalo je bez teksta. Ne znam, možda je očekivala nešto malo modernije. Bicikl sa brzinomjerom možda. Skuter, Mike. Ali skuter je opasan i prilično je skup. Probat ćemo uštediti kroz godinu. Možda u iduće godine kupujemo skuter. Uvijek isto. Tata mi neće dati da vozim ništa brže od bicikla. Hej, Bloom. Odmor u Gardeniji ove godine? Ne, u stvari uskoro idemo na more. Ista stara plaža, zar ne? Poslaću ti razglednicu sa našeg ljetovanja. Barem da na slici vidiš nešto drugačije. Hej, oprezno s tim skuterom. Potpuno je nov, znaš. Lijepo se provedi na praznicima, Mici. Vidimo se u školi. Kakva hvalisavica. Idi se igrati, Kiko, ali nemoj se udaljavati. Kiko, što se dogodilo? Molim? Rising sun!
nevjerojatno, jesi li to vidio, Kiko? Solar Wind! Odlazite, čudovišta, ili ćete osjetiti čaroliju vile sunca i mjeseca! O ne! Tvoje vrijeme je isteklo, Vilo. Vila! Vampiri, uzmite štab. Dajte mi taj štab. Sada nisi toliko moćna, ha? Pustite je! Ili ću te ja... Čekaj malo, što ću ga ja? Uhvatite je! Maknite se! Jesam li ja to napravila? Makni se od Kika, ja! Dođi ovamo! Zgnjećit ću te kao pitu! O ne! Wow, moćno! Jesi li dobro? Jesam. Sad imam svoj štap, više te se ne bojim. Samo ti vraćam istom mjerom, rugobo. Pazi! Vidjet ćemo se uskoro, plavušo. Hvala Bogu da su napokon otišli. Hej, jesi li ti okej? Odgovori mi! Idemo doma, Kiko. Ova djevojka treba pomoć. Nat! Približi se! Znači, nisi uspio. Nisam ja kriv, veličanstvo. Imao sam štap u svojim rukama, a onda se pojavila ona zemljanka koja je sve upropastila. Zemljanka? Ali ona nije obična djevojka, veličanstvo. Ona ima neke moći. Odgurnula je moje vukodlake bez ikakvih problema. Zanimljivo. Opiši je. Opa, da razmislim, bila je... Nat, gdje su ti naočale? Evo ih, veličanstvo. Pa, stavi ih onda, glupane! Kratkovidni div. Koja glupost. Bio bi dobar kad bi nosio naočale. Prestani ga braniti! Div s naočalama. Zvuči skroz bez veze. Tišina, ta djevojka nam možda nešto znači. Ne brinite, veličanstvo. Jedan od mojih vukodlaka je uzeo ovo. To je dijelić njezine odjeće. Nama to ne znači ništa, ali za trola lovca je to dragocen putokaz. Vidite? Dobro, onda se vrati u Gardeniju i pronađi tu djevojku. I ovaj put nas nemoj iznevjeriti. Bloom, mislim da te nisam razumio. Da li bi mi mogla to ponoviti još jednom? Već sam ti rekla, napala su je neka užasna stvorenja. Ona je neka vrsta vile. Shvaćam. Dakle, vjeruješ mi? Ne vjerujem ti. Mislim da bi je trebali odvesti u bolnicu i pozvati policiju. Ne, molim vas, nemojte nikom reći. Probudila se. Kako se osjećaš, Mila? Ha? Dobro sam. Hvala što ste mi pomogli. Oh, nije to ništa. Zovem se Stella. Bok, Stella. Ja sam Bloom. Da pozovemo tvoje roditelje, Stella. To će biti teško. Dolazim iz zemlje koja je jako udaljena. Jeste li kad čuli za Solariju? To je kraljevstvo i ono je jako daleko odavde. Znate, ja sam Vila. Krenula sam prema dvorcu Alfija koji je u kraljevstvu čarolije kada sam... Naravno. Zovem policiju. Ne moraš biti genije da bi shvatio da su se ovoj djevojci pomiješali lončići.
A? Dobro, vjerujete li sada? Ja sam je vidjela i vjerujem joj. Napala su me ona stvorenja i prizemljila su me na vašu planetu. Vaša kćer je otirala vukodlake sa energetskim štitom. U stvari ne znam kako sam to izvela. Vile ne trebaju znati kako. One to jednostavno naprave, to je sve. Ja sam... Vila? Naravno da jesi. Nemoj mi reći da nisi. Jesi li se prijavila na tečaj u dvorcu Alfija? To je najbolja škola za mlade vile. Ne, prekinite s tim glupostima, molim vas. Tu smo. Trol, obavi svoj posao. Nađi je. Ovamo. Znači, ovo je tvoja soba. Wow! Ti si ovo crtala. Aha. Fantastični su. Oprosti, malo sam radozna. Aha, ne, sve je u redu, Stella. Ne, nije u redu. Ništa nije u redu i dalje ne mogu shvatiti što se dogodilo u parku. Bloom, upotrijebila si svoje moći da me spasiš. Trebala bi biti ponosna. U mom svijetu čarolija je dio života i moći kao tvoje su sasvim normalne. Je li tvoj svijet takav? Je li? Da, skoro. Ali ovdje je puno ljepše i drugačije. Pretpostavljam da ovisi o točki gledišta, Stella. I dalje ne mogu shvatiti što se dogodilo. Jaki osjećaji kao što je strah su te obuzeli i prizvali tvoje moći. Oduvijek ih imaš, samo to nisi znala. Sve je stvar koncentracije. Sa svojom energijom možeš učiniti bilo što. Gledaj. Sad je tvoj red. Vrati ih u prvobitno stanje. Pa? Ništa, ne mogu ja to. Trebalo bi poći sa mnom u dvorac Alfija. To je škola za vile. Školska godina samo što nije počela. Tamo ćeš naučiti kako kontrolirati svoje moći. I sigurna sam da ćeš postati odlična vila. Gdje je Alfija? U čarobnoj kraljevini Magix. Izvan prostora i vremena gdje je sve moguće. Ako hoćeš vidjeti školu, mogu ti je pokazati. Ovo je razglednica bez dna. Gledaj. Čarolija! Samo me prati. Nije daleko, miris je jak. Tu je još jedna vila. To je Stella, zajedno su. Samo uskačem kao i ti. Da, požuri prije nego što se vrata zatvore. Izgubio sam miris, nestala je. Vile, ne mogu vjerovati i ne želim vjerovati. Mike, prihvati to. To nije izmišljotina. Ti i ja znamo da je Stella rekla istinu, ali se ti bojiš priznati. Mike, ako je to prava priroda naše Bloom, tko smo mi da je zaustavljamo? Ovo je dvorac Alfija, lijep je, ha? Sigurno će ti se svidjeti. Ali što će biti s mojom školom u Gardeniji? Mislim, sve se događa tako brzo. Razmisli još. Ja odlazim sutra rano ujutro, s tobom ili bez tebe. Dobro, razmislit ću. Kako ćemo izaći odavde? Lako, samo trebamo iskočiti. Ui! Samo malo. Miris se vratio. Unutra su, ova kuća. Dobar posao, Trol. Sada nam ne mogu pobjeći. Ući ćemo na zadnja vrata i iznenadit ćemo cijelu obitelj. Što se dogodilo, Kiko? Igrat ćemo se kasnije, ok? Sada smo svi zauzeti. Što? Opet si gladan, ali malo prije si jeo. Morat ćeš se malo strpiti. Što izvodi taj zec? Uništava kuhinju. Kiko, dolazi odmah ovamo.
Te djevojke su sigurno tu negdje. I za tebe smo tupoglavi. Što? Sad, riješimo to! Solarija! Glupane, dobio si batina od plavuše. Da. Ja nisam obična plavuša. Bloom, više ih je od nas. Morat ćemo ih razdvojiti. Imam ideju. Ja ću se pobrinuti za vukodlake. Okej, plavušo, hoćeš vidjeti što Trol i ja možemo učiniti? Da sam na tvojem mjestu, pobjegao bih odmah glavom bez obzira. Dobro, da vidimo što vas dvojice možete protiv nas dvije. Što sad? Ali... Rising Sun. Stella baš zna kako ih srediti. Stella? Bloom, ne brini, zvala sam majstore čarolije. Koga? Od te buke ništa ne čujem. Ljudi, ja sam spreman. Ok, odvedimo ga u zatvor, kamo i pripada. Čemu žurba? Zar ne želite da se malo zabavljamo? Ne bi bio tako siguran da sam na tvom mjestu. Nakon svega ovo je naša prva misija. Neću se miješati. Ostani za mene. Sky, bi li ti nešto učinio? Ha? Moj red. Pogodak. Dobar potez, ali ovo još nije gotovo. Cure? Ok, tko želi osjetiti moje oružje? Rekla sam ti da možeš koristiti moći. Onda sam ja prava vila. Naravno da jesi, ja ne griješim. Šta kori? Napokon i to je gotovo. Bloom, upoznaj naša 4 heroja. Riven, Prince Sky, Hej. Timmy i Brandon. Bok. Hej, a kuda si ti krenuo? O ne. Vidimo se kasnije. Znate, bilo bi mi lakše kad bih sredila sobu uz malu pomoć čarolije. Hvala, ali ja više volim ovako. Bloom je spremna. Jesi li sigurna da želiš to? Da, tata. Idem sa Stellom u kraljevinu Magix, u dvorac Alfija. Javi nam se čim stignete tamo da znamo da ste dobro. I dalje ne mogu vjerovati da smo pristali na to. Što ako se razboli? Što ako ponovo sretne ona čudovišta? Što Tata, ako... čuvat ću se, obećajem. Bloom, tata i mama te jako vole. Molim te, vrati se doma čim završi nastava. Nedostajat ćeš nam. Već mi falite. Zar stvarno misliš da bi te samo tako pustili? Ne, idemo s tobom. Stvarno? Wow, to bi bilo super. Ma nema frke. Zapravo, stvarno želim vidjeti tu čarobnu dimenziju o kojoj govorite. Zato... Stella, je li to moguće? Pa pravila to ne dozvoljavaju, ali kako kažu, pravila postoje da ih se krši. Jeste li spremni? Mi smo uvijek spremni. Neka čarolija počne!
stvarno postoji. Vjeruješ li sada? Moramo krenuti. Predavanje samo što nije počelo. U sljedećoj epizodi u Alfiji će Bloom otkriti novi život i nevjerojatne prijatelje, ali u magičnoj dimenziji će upoznati i vještice iz mračnog tornja. To će biti prvi problem s kojim će se susresti. Mir i čarolija su ugroženi.